bombe o kojoj se ne govori, što sam smatrao svojom dužnošću otvoriti tu temu i u Saboru i radit ću to i u budućem. U međuvremenu se dogodilo po nama iznimno sporno imenovanje gospođe Martine Dalić na čelo Podravke, stoga smo iskoristili ovu priliku da progovorimo na licu mjesta i o toj temi. Iz tog razloga su danas tu s nama i Zvonimir Troskot koji će govoriti o ekonomskom aspektu Podravke i problematičnosti tog imenovanja, dakle sa te gospodarstvene perspektive, i Nikola Grmoja koji je na čelu Saborskog antikorupcijskog vijeća koji će govoriti o tom aspektu, referirajući se i na aferu Hotmail i grupu Borg i sve ostalo. Kad govorimo o Piškornici, mi se sada nalazimo na nekoj udaljenosti otprilike 4 km od sanacijskog odlagališta Piškornica, gdje se nalazi 808 tisuća tona smeća koje se tamo odlaže iz 4 županije. Zbog nestručnog i neodgovornog upravljanja sanacijskim odlagalištem nedavno je došlo do izlijevanja procjednih voda iz laguna u kojima je deponirano to smeće. Te procjedne vode su zagadile okolni teren, čime je zagađena i zemlja, ali i podzemne vode. Vrijednosti teških metala da su 30 do 40 puta veći od dozvoljenih. Ne trebam dalje pojašnjavati što to znači. Umirovljenici imaju preko 52% vlasničkog udjela preko fondova, a da imaju manje upravljačka prava, odnosno da je vlada, odnosno politika ta koja na manje vlasničke udjele može određivati ko će biti predsjednik uprave. U tom smislu ovo nije samo regionalni problem Podravke, nego je općenito naš reputacijski investicijski problem iz razloga što svi poduzetnici, svi gospodarstvenici iz svijeta gledaju šta se događaju sa poduzećima i na koji način se bira uprava u određenim poduzećima. U tom smislu smo ostali neugodno iznenađeni iz razloga što smo barem očekivali da će za Podravku biti raspisan jedan natječaj, jedan ozbiljan selekcijski postupak u kojem će biti odabran najbolji stručnjak, vrhunski stručnjak iz nekog prehrambenog giganta koji zna poslovanje, koji zna procese, koji zna voditi ovakvu jednu kompaniju, iz razloga što je tu sada prvenstvo interes svih nas budućih umirovljenika koji itekako interesira kolika će biti cijena dionice i na koji način će se isplaćivati onda taj novac, dakle, svim onima koji su ulagali, dakle, u budućnosti. Nadalje, ovdje isto treba reći da je jedan od kriterija bi trebao biti da osoba koja je odabrana za čelo, odnosno za upravljanje ovakve jedne kompanije, barem bi trebala onda poznavati regionalne prilike, odnosno regionalne potencijale kako bi mogla voditi ovakvu jednu kompaniju. Smatramo da osoba koja ima ovakve političke utege nije osoba koja je adekvatna za vođenje jednog takvog brenda kao što je Podravka. I tu bismo htjeli isto postaviti pitanje, nitko nije pitao zaposlenike Podravke šta žele. Dakle, tu su godinama ljudi koji rade za sitnu plaću, to je sve na minimalcu. Ljudi rade 3 smjene dnevno, imaju teške uvjete, razboljevaju se, nitko ne mari za njih. Pa čak na kraju dana ni sami sindikati koji više štite ovaj upravu, koji ima veći političku zaštitu nego što bi trebali štititi zaposlenike unutar Podravke, jer koja god politička struktura da uđe u Podravku, što je povijest pokazala, dakle, sindikati će se uvijek prikloniti toj upravi, a ne štititi zapravo ove zaposlenike koje bi trebala štititi. Dakle, mi imamo situaciju da vladajući lome povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa, da mu nastoje smanjiti ovlasti. Vidjeli smo ovu odluku Visokog upravnog suda koji je srušio sve odluke vezane uz povredu načela obnašanja dužnosti. I ne znam jeste li razmišljali o tome, zanimljivo je da se ta odluka Visokog upravnog suda događa u trenutku kada Martinu Dalić treba imenovati na ovu funkciju. Dakle, ona je imala tu odluku o povredi načela obnašanja dužnosti, ta odluka pada na Visokom upravnom sudu, nakon što ta odluka pada na Visokom upravnom sudu, Martina Dalić dolazi na čelo Podravke. To pokazuje da postoji određena sprega politike našeg pravosuđa, koje onda zapravo je u službi vladajućih, da bi se provela jedna ovakva odluka koja je problematična i s ovog aspekta o kojem je govorio
kolega Troskot. Dakle, gospođa Dalić možda ima reference u financijskom sektoru, ali sigurno nema reference u jednoj ovako posebnoj industriji kao što je prehrambena, a onda iza sebe još ima sve ove repove koje vuče iz afere Hotmail, afere Borg, i fino je to zbrisano tako da, da su pale te odluke povjerenstva za sprječavanje sukoba interesa i onda ona dolazi na čelo Podravke. Sjetite se pokušaja rehabilitacije koje je išlo putem jedne posebne knjige koju je ona napisala za tu prigodu. Tada ta rehabilitacija nije prošla, ali sada utjecajem na pravosuđe to se dogodilo i Martina Dalić dolazi na čelo Podravke. Mi ćemo o tome sigurno govoriti, a ja ću se kao predsjednik Nacionalnog vijeća sigurno baviti ovim pitanjem gdje se nastoji zapravo povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa učiniti potpuno nevažnim u hrvatskoj javnosti.